I ovoga je tjedna naš križevački pjesnik i pisac Josip Petrelić Pjer pripremio priču za djecu. Pogledajmo ovo tjedno izdanje s Pjerom u priču. Djeco, dobro večer! S Pjerom u priču. Narcise, cvjetić po cvjetić, ljepotom proljetnom, zadiljeni lulaju narcisi. Oblače zemlju u savršen kaputić. Svoje zaigrane glavice prepustili su čarobnjaku boja, pa nijanse žute, bijele i narančaste, damski nose te ljepotice. Kao marama, šal ili kravata, svakom se ovilo 6 listova cvjetnih oko vjetrom škakljivog brata. Ostalom proljetnom cvijeću zaigrano mašu, dok se čvrsto prime za ruke i da djeci donesu sreću. Noć, noć, s vama moć.